Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. Gošća današnje emisije je profesorica dr. Zarinka Tarle, dekanica Stomatološkog fakulteta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, neki dan je bio dan fakulteta koji ste obilježili vezano uz dan Svete Apolonije. Pa kakve veze ima Apolonija, Sveta Apolonija i Stomatološki fakultet? Pa svake godine se dan Stomatološkog fakulteta obilježava 9. veljače. To je dan Svete Apolonije, koja je zaštitnica stomatologije i stomatologa. Pa vezano je uz priču, ona je mučenica bila koja je njen otac vlastiti vadio zube i tako je često nalazimo na slikama sa vlastitim zubom u ruci, s palminom grančicom kao znak mučeništva ili sa ogrlicom na kojoj su njeni vlastiti zubi. I diljem Hrvatske se 9. svibnja obilježava taj dan u svetu misu i različite prigodne programe vezane uz stomatologiju. To je bila i prva svečana sjednica koju ste vodili kao dekanica u vašem prvom mandatu. Znači, jedna od rijetkih u sveučilišnom senatu. Ima vas samo 6. Kako je biti u tom muškom društvu? Ja mislim da nas je 7. Ja sam 7. Da. Pa ugodno. Mislim da nema veze je li dekan ili dekanica. Glavno da se posao obavlja na ispravan način. Naša ekipa je bila na danu fakulteta, pa pogledamo što je zabilježila. Svečana dvorana fakulteta bila je premala kako bi primila sve goste koji su proslavili dan Stomatološkog fakulteta. Bili su tu osim sadašnje dekanice i bivši dekani fakulteta, prodekani, kao i dekani drugih zagrebačkih fakulteta, a sa svima njima održavaju dobre odnose i suradnju. Gotovo sa svim fakultetima imamo izvrsne odnose s institutima, ali i sa brojnim prestižnim sveučilištima i institutima diljem Europe i svijeta, od Ciriha, Rima, LA, New Yorka, doista sa svima surađujemo. Kako kaže sama dekanica, fakultet čine ljudi, a ovdje ih je 600 na preddiplomskom i diplomskom studiju, 250 na doktorskom, a 40 studenata studira na engleskom jeziku, što je novost koju je fakultet uveo prošle akademske godine. Interes je puno veći nego što mi zapravo imamo mogućnost uopće primiti studente. Dakle, 500-600 studenata minimum se uvijek javi za naš studij. Nažalost, kvota je svega 85. Ne možemo primiti više zbog prostornih uvjeta, ali nadamo se da ćemo u bliskoj budućnosti taj problem riješiti. Među gostima je bio i potpredsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koji je s prisutnima podijelio svoju povezanost s ovim fakultetom. Kad sam dolazio ovdje još od djetinjstva, moja mama je bila prva generacija nastavnika nakon odvajanja Stomatološkog fakulteta. Dakle, od 62. godine nadalje je Stomatološki fakultet samostalan, a pak veze Stomatološkog fakulteta i Medicinskog fakulteta su svima dobro poznate. Na svečanoj su sjednici podijeljene nagrade studentima, nastavnicima, nenastavnom osoblju, kao i zaslužnim umirovljenim profesorima. Rektor Boras istaknuo je da je upravo medicina područje koje proizvodi najveći broj znanstvenih radova i rezultata. Osim toga, postoji izvanredna kvaliteta nastave. I ta nastava je zapravo ono, naravno, cijelo biomedicinskom području, ali baš mogu reći u dentalnoj medicini, koja kad se izdvojila, evo sad je 71 godina, iz medicine, uvijek je surađivala sa najboljim profesorima iz medicine. Dakle, jedan dobar dio studija je medicinski studij, ali onda ova primjena gdje osim znanja morate imati izvanredne vještine. Svečanost je uz zbor Stomatološkog fakulteta uveličio bivši student fakulteta, danas nacionalni prvak opere HNK Zagreb, Luciano Batinić. Dekanice, evo, smješteni ste u Gundulićevoj, čini mi se dosta u skučenom prostoru. Kako uopće funkcionirate? Pa dobro, sad ste na samom početku takli najveći problem, zapravo možda bi čak sad rekla jedini pravi problem našeg fakulteta. Mi smo smješteni u srcu Zagreba, u Gundulićevoj 5. Imamo nešto više od 4000 kvadrata, jer smo se pomogli malo s Gundulićevom 3. Uspijevamo naravno održati našu nastavu. Klinički stomatološki predmeti, predklinički i klinički su u Gundulićevoj. Međutim, uz pomoć naših nastavnih baza na prvoj godini, to je medicinski fakultet, gdje se praktički cijela prva godina odvija. Zatim klinički bolnički centar, pa klinički bolnici centar Sestre Milosrdnice, klinička bolnica Dubrava i klinika za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. Dakle, naši studenti su rasuti po cijelom gradu, pogotovo na početku, prve 2-3 godine, a onda se stacioniraju u Gundulićevoj i funkcioniramo, ali
gledamo u budućnosti, nadamo se skorom rješenju. A niste jedini stomatološki fakultet u Hrvatskoj. Kako je sa interesom? Da li dalje vlada za Zagreb ili studenti se raspoređuju malo po Hrvatskoj? Pa ovako, nismo jedini, ali smo najveći jedini. Smo zapravo samostalni već dugi niz godina, od 22. postojimo, od 48. unutar medicinskog, a 62. kao samostalna institucija. Split i Rijeka su zapravo vezani uz medicinski fakultet i sad najnovije Osječki fakultet. Uz veliko poštovanje prema svima, mi smo doista najstariji i ako je interes da je 600 do 700 studenata, a primamo ih 85, mislim da ni malo nije pao bez obzira na druge fakultete. Ali, nažalost, nemamo veće kapacitete prostorne, strukturne, tako da je to kvota koju upisujemo za sad na hrvatskom studiju, ali imamo i engleski studij. Znači, nema problema sa studentima. Pa... S interesom nema problema i prevelik je. S tim u vezi razgovarali smo i sa vašim prodekanom za nastup, pa pogledajmo prilog. Studenti stomatologije su iznimno aktivni, kako naravno po pitanju nastavnih aktivnosti, tako i onih izvan nastavnih aktivnosti. Mogu slobodno reći da imamo izvrsne studente, vrlo svestrane studente koji sudjeluju ne samo na natjecanjima sportskog tipa kao što su humanijade, nego su aktivni i na tom znanstvenim aktivnostima, pišu radove, između ostalog za rektorovu nagradu, surađujemo po pitanju tih rektorovih nagrada sa drugim fakultetima, tako da postoji ta interdisciplinarna suradnja. Ono što je lijepo za istaknuti, aktivni su i po pitanju promicanja oralnog zdravlja među općom populacijom, jer imamo nekoliko projekata. Imamo recimo projekt Geronto, gdje studenti stomatologije viših godina studija odlaze u staračke domove i tamo, znači, osobe starije životne dobi podučavaju oralnoj higijeni. S druge strane, imamo i projekt Zubić, gdje studenti podučavaju mališane u vrtićima i u nižim razredima osnovne škole, također o tome kako pravilno održavati oralnu higijenu. Možete nam možda nešto više reći o interdisciplinarnoj suradnji sa drugim fakultetima, sa biomedicinskog područja, ili ima neki projekt? Imamo više različitih projekata, znači oni su uglavnom vezani uz pojedine nastavnike. Naravno, surađujemo ovako prvenstveno sa fakultetima biomedicinskog područja, sa medicinskim fakultetom, sa veterinarskim fakultetom. Ali isto tako imamo suradnju sa fakultetom elektrotehnike i računarstva. Evo, baš prošle godine jedan takav rad nagrađen rektorovom nagradom, gdje smo istraživali mogućnosti primjene umjetne inteligencije u stomatologiji, što je zaista vrhunac ovih znanstvenih dostignuća trenutno, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. Evo, dekanice, vidjeli smo, znači, postoji veliki interes studenata. Da li mu uspijete osigurati uvjete za rad na najvišoj razini? Pa gledajte, mislim da naši studenti stvarno mogu biti zadovoljni bez obzira što smo u skučenom prostoru. Oni svoje kliničke vježbe izvode doista na jednom zavidnom nivou. Po dvoje ih je uglavnom na jednom radnom mjestu. Opremljeni smo vrlo modernim stolcima, da sad ne potenciram proizvođača. Stvarno su na većini zavoda uvjeti, materijali s kojima rade na visokoj svjetskoj razini, a jedan od imperativa u mom mandatu bilo je na neki način i ulaganje u opremu. Evo, sad smo imali sreće da smo dobili projekt internacionalizaciju koji se odnosi zapravo na poboljšanje našeg studija na engleskom jeziku, pa smo u sklopu toga nabavili nešto opreme. Kanimo naravno dalje ići u smjeru digitalizacije, tako da vjerujem da svaki put iz mjeseca u mjesec da ćemo biti sve napredniji i sve bolji. Pretpostavljam da imate dosta vanjskih suradnika s obzirom na ove nastavne baze koje su izvan same centrale. Imamo mi dosta nastavnih suradnika, ali kad se odvija predklinička i klinička nastava, to odvijaju naši nastavnici koji su zapravo stomatolozi, doktori dentalne medicine, koji su iz Gundulićeve. Drugi dio je protetika i kirurgija, taj dio nam je u Dubravi. Evo, baš je danas zgodno, bila sam u posjeti Dubravi i stvarno imaju vrlo, vrlo lijepe uvjete za rad. Tamo je još i naša maksilofacijalna kirurgija i anesteziologija, to su kolege liječnici, a ovi ostali dijelovi se odvijaju kliničke nastave u Vinogradskoj bolnici, nešto na Rebru i nešto, kako sam već spomenula, na infektivnoj. Sva tehnička oprema koju imate, pretpostavljam, služi za vaš znanstveno-istraživački rad. Pa pogledamo što nam na tu temu rekao vaša prodekanica za znanost. Pored osnovne uloge obrazovanja budućih doktora dentalne medicine, ovaj fakultet veliku pozornost pridaje znanstveno-istraživačkom radu.
To nas je dovelo do izvrsne pozicije u sličnim institucijama u našoj bližoj i široj okolini. Trenutno imamo 4 aktivna projekta Hrvatske zaklade za znanost te 22 manja znanstveno-istraživačka projekta koji su financirani unutar kratkotrajnih financijskih potpora Sveučilišta u Zagrebu. Od ta 4 projekta koja su velika znanstvena projekta, oni se bave temeljnim istraživanjima u oralnoj medicini, kao što su proučavanje biomarkera za oralni karcinom iz sline, koja je jedan lako dostupan biološki materijal koji bi mogli pomoći, znači, u detekciji, dijagnozi, prognozi napretka takve bolesti. Potom imamo projekte koji se bave bioaktivnim materijalima. Bioaktivni materijali mogu spriječiti nastanak karijesne lezije pored ispuna, te mogu zaustaviti takve lezije ukoliko se postave u kavitet koji je nastao karijesnom lezijom. Također imamo veliki projekt koji se bavi proučavanjem postavljanja mini implantata u bezube čeljusti starijih pacijenata koji moraju nositi totalne proteze. Takvi mali, posebna vrsta implantata, mali implantati, olakšavaju nošenje tih proteza, čine ih ugodnim za žvakanje, za žvačnu funkciju, za estetsku funkciju itd. Da, evo, čuli smo zaista i o velikoj vašoj znanstvenoj aktivnosti na fakultetu, ali pretpostavljam, s obzirom da ste ipak stomatologija, da surađujete i sa dentalnom industrijom. Surađujemo svakako. Evo, ja moram priznati da je znanost moja velika ljubav jer sam 11 godina bila prodekanica za znanost i zapravo ne možemo niti razdijeliti potpuno znanost od dentalne industrije jer je poznato da najveće svjetske firme dentalne upravo svoje materijale daju na sveučilišta testirati, dakle da bi dobili objektivan rezultat. Tako da u ovom trenutku mi s puno kompanija surađujemo, testiramo od kompozitnih materijala, otisnih masa, izvora svjetlosti za polimerizaciju. Dakle, to je vrlo bitno. Osim toga, imamo još jedan velik projekt, International Association for Dental Research, gdje radimo jednu veliku kliničku studiju. Također testiramo materijale, debeloslojne materijale za ispune, zajedno sa još 2 države koje su uključene u tu studiju i Belgija i Njemačka su nam na neki način mentoriraju nas u tom cijelom poslu. Da li su i studenti uključeni u te projekte, odnosno kako im osiguravate ovu dodatnu praksu? Ovako, znači, mislim da su naši studenti jako privilegirani u odnosu na puno sveučilišta jer oni iznimno puno rade kliničkog rada s pacijentima. Dakle, to je nešto na što sam ja osobno vrlo ponosna i mislim da mogu biti sretni koliko kliničkog i praktičnog rada nauče tijekom fakulteta. Međutim, kako bismo još više im izašli u susret, kako bi se upoznali sa vođenjem ordinacije, dakle s onim što ih čeka kad odu s fakulteta i kad više ne bude mentor, nastavnik nakon njih. Mi smo prije nekoliko godina imali projekt unapređenja studijskog programa u okviru HKO i tada smo uveli 500 sati stručne prakse gdje studenti idu izvan stomatološkog fakulteta i obavljaju u određenim ordinacijama ili privatnim ili domovima zdravlja diljem cijele Hrvatske 500 sati isključivo prakse. Što se pokazalo kao iznimno dobar projekt i sad ćemo ga nastojati implementirati u ranije godine studija prema studentskoj želji. Kad izađu sa diplomom sa fakulteta mogu ući u ambulantu i raditi? Pa gledajte, jasno da mogu, sigurno da nije isto kad vas neko kontrolira i kad ste sami, ali mislim da im damo poprilično dobre osnove da mogu krenuti sami u svoja vlastita iskustva. Razgovarali smo sa vašim studentima na fakultetu koji su organizirali u okviru nekoliko udruga i studentskog zbora, pa evo pogledajmo što su oni rekli o vašem radu. Kao i na ostalim sastavnicama Sveučilišta u Zagrebu i na Stomatološkom fakultetu djeluje studentski zbor. Dva su najvažnija projekta samog studentskog zbora Stomatološkog fakulteta, to su Humanijada i Zdravo sveučilište. Sama Humanijada je projekt sportsko-edukacijski na kojem tijekom 5 dana, osim samog edukativnog dijela, se fakulteti biomedicinski sa cijele regije, dakle Hrvatska, Bosna i Hercegovina i ponekad i Slovenija, natječu u pojedinačnim, ali i u grupnim sportovima. Osim navedenog, postoji i Zdravo sveučilište. To je projekt koji je originalno pokrenuo medicinski fakultet. Međutim, u međuvremenu su se svi biomedicinski fakulteti na područje samog Zagreba pridružili projektu i glavni cilj mu je nekakvo promocija samog zdravlja, odnosno naglasak na važnost pojedinačnog zdravlja svakog studenta.
Dakle, ECA, European Dental Student Association, ili Europska udruga studenata dentalne medicine, je udruga koja zastupa više od 60.000 studenata dentalne medicine diljem Europe. Dakle, glavni cilj je uglavnom štićenje svih prava studenata dentalne medicine u Europi. Dakle, bilo sa edukativnog spektra, bilo sa političkog spektra ili bilo sa nekakvih socijalnog spektra. Dakle, tu su brojni projekti koje mi nudimo našim studentima na koji mogu razvijati svoju edukaciju i naravno družiti se s drugim kolegama. Jel? Kada spominjaš štićene prava, s kakvim se problemima studenti dentalne medicine susreću? Ovako, u principu govorimo nekakva klinička involviranost studenata dentalne medicine. Postoje određena sveučilišta u Europi gdje zapravo klinička involviranost nije onakva kako bi zapravo trebala biti prema nekakvim standardima. Onda se mi borimo za njihova prava da zapravo upravo taj student koji se nalazi na tom sveučilištu, odnosno u toj državi, da ima ispunjenu kvotu rada na klinici. Jel? Osim europske, tu je udruga studenata dentalne medicine na razini sveučilišta u Zagrebu. Djeluje od 2002. godine s namjerom da ujedine sve studente dentalne medicine, te kroz razne projekte omoguće razvitak i usavršavanje njenih članova na mnogim poljima. Pa imamo nekoliko projekata, to su recimo kreativni projekti poput Dentakl ili recimo pjevački zbor stomatološkog fakulteta Zubor. Također imamo izdavački projekt, naš studentski časopis Sonda. Imamo znanstvene stručne projekte, to su kongres, odnosno simpozij studenata dentalne medicine koje organiziraju studentske sekcije. I imamo također virtualni kongres koji se održava već dugi niz godina i pokrenuo je takav oblik kongresa i na drugim fakultetima sveučilišta u Zagrebu. Osim toga imamo i preventivne projekte, to su projekt Zubić koji se bave djecom predškolske dobi, projekt Geronto koji se bavi starijim i nemoćnim osobama i projekt Javnozdravstveni odbor, čiji sam ja voditelj, koji se bavi sa podizanjem svijesti javnosti o gorućim javnozdravstvenim problemima. Naša najvažnija akcija je Svjetski dan oralnog zdravlja koji se održava 20. ožujka svake godine. Mi uživamo veliku podršku fakulteta, podržavaju nas za sve naše projekte jer smatraju to vrlo vrijednim. Osim naravno našeg stomatološkog fakulteta, uživamo i veliku podršku sveučilišta. Pa smo tako u prošloj akademskoj godini nagrađeni sa 3 nagrade, posebne rektorove nagrade, odnosno sa 4 nagrade, ako ubrojimo i nekakav zajednički projekt, studentsku ekipu prve pomoći koji je nativno sa medicinskog fakulteta. Projekti koji su nagrađeni su projekt EVP Zagreb 2018. godine, javnozdravstveni odbor, odnosno Svjetski dan oralnog zdravlja i projekt prvi pjevački zbor stomatološkog fakulteta Zubor. Evo, vidjeli smo, gospođo dekanice, kako su vaši studenti, zapravo čime se sve bave na fakultetu i mogu reći da možemo biti zaista ponosni na sve, na naše studente. No, htio bih se vratiti još malo na nešto što ste spomenuli, a dio i vašeg osobnog rada na fakultetu. A to su neke istraživanja koja su skoro završila i zaštitom intelektualnog vlasništva kao patent. Predali ste neke patentne prijave, a činim se dugo se baviti time, ako se ne varam, na toj temi smo se susreli još negdje tamo prije 12. godina. Da, da. Pa sad ovo što ste spomenuli kao davni naš susret, to je bilo zbilja jedno od iznimnih otkrića u stomatologiji. Mi smo prva skupina na svijetu koju smo počeli raditi sa plavim svjetlećim diodama za polimerizaciju kompozitnih materijala. To će znati svaki gledatelj, svaki pacijent, plavo svjetlo s kojim se osvjetljava kompozitni istud. Međutim, čujte, mi smo naravno tad, i ja sam bila mlada i bila sam sretna i ponosna objaviti članak na tu temu u prestižnom časopisu i u tom trenu nismo razmišljali ni o patentnim prijavama, ni o nikakvim zaštitama. Pretekle su nas naravno Japanci, nismo mogli ni čiji konkurirati, a niti Skandinavcima u prvoj proizvodnji. Ali dobro, zadovoljni smo jer smo prepoznati međunarodno po tome. Dalje, ono što smo izveli kao patentnu prijavu je uređaj za vitalno izbjeljivanje zubi. To je isto dio ekipe s kojom ja radim, docentica Eva Klarić i suradnici s Instituta za fiziku. Međutim, tu smo na poprilično problema nailazili. Imamo patentnu prijavu, ali isto smo razgovarali, mislim da ćete se sjetiti. Pokušavali smo, međutim, jednostavno nismo u tom trenu možda imali dovoljno volje, želje, energije za sve to skupa privesti kraju. Ja bih rekao, ispričavam se, zaista nam još u našem sustavu nedostaje jedan
snažna podrška države da bi realizirali. Administrativni mehanizam, da. Jednostavno se ne stignemo baviti i znanošću i nastavom i pacijentima. Evo, tu smo malo zapeli, zakazali, da tako kažem. Da sad ne bi ispalo da samo spominjemo ono što je osobno moja zasluga i suradnika najbližih. Također imamo profesor Alibek s oralne medicine, patentnu prijavu vezanu uz parafin, i profesor Čatić, čak dvije u suradnji sa profesorom Šauperlom na Fakultetu strojarstva i brodogradnje vezano uz bioaktivni kompozitni metal i ojačalo za akrilate. Tako da, evo, imamo 4 patentne prijave, a vjerujem da ćemo u budućnosti možda biti malo i konkretniji u realizaciji nekakve suradnje intenzivnije s industrijom. Evo, pa želim da to i napravite. Ja bih se sad ponovo vratio malo na vaše sjajne studente koji u nekoliko zadnjih godina organiziraju jedan sjajni ljetni kamp u Dubrovniku. Pa pogledamo prilog o njima. Ljetna škola studenata dentalne medicine u organizaciji EDSA, Europske udruge studenata dentalne medicine, sada je već tradicionalno okupljanje studenata iz različitih država Europe u Dubrovniku. Europska udruga studenta okuplja još od 1988. a hrvatski su se studenti tome priključili 2011. Sama inicijativa pokrenuta je s idejom da se studenti dentalne medicine za vrijeme ljeta povežu s kolegama koji studiraju isto polje u drugim državama, te razmjene iskustva i znanje, rade na svojim interdisciplinarnim i međudisciplinarnim vještinama i multikulturalnim pogledima na svijet. We have a drone. We have a drone. We have an actual drone, like a really cool drone. Dan im počinje oko 9 ujutro doručkom, nakon čega počinju radionice i predavanja. Predavanjem drže profesori i predavači s polja stomatologije iz različitih sveučilišta diljem Europe. No kao što se može vidjeti, velik dio programa posvećen je zabavi i opuštanju. Irski pisac George Bernard Shaw rekao je: "Oni koji traže raj na zemlji trebali bi posjetiti Dubrovnik. Zbog svoje ljepote, ali i velike kulturne važnosti i povijesti koja prožima zidine starog grada, nekad slavne Dubrovačke republike, Dubrovnik je izabran kao mjesto održavanja škole." No. You can do it again. A few moments later. Now it's filming. Studenti su smješteni u prostorijama poslije diplomskog središta Dubrovnik, ustrojbene jedinice sveučilišta u Zagrebu, kojemu je misija organizacije međunarodnih znanstvenih skupova i poslije diplomskog obrazovanja u obliku specijaliziranih tečajeva, ljetnih škola, konferencije i radionica. Ciljevi su mu ojačati međunarodne akademske okvire, koji će združiti stručnjake iz različitih područja, te provoditi i promicati akademske aktivnosti u raznim područjima znanosti. Gospođo profesor, no osim nastave znanosti i ovih istraživanja, vi ste otvoreni za javnost. Radite svakodnevno u klinici sa pacijentima koji dolaze k vama. Sad ste ovo dobro rekli, znači stomatološki fakultet je fakultet, međutim unutar naših prostora je i
klinika za stomatologiju, tako da mi svakodnevno radimo s pacijentima, naši pacijenti na studentskim vježbama rade s pacijentima, otvoreni smo za dolazak pacijenata u svakom slučaju, uz svih naših 8 disciplina u dentalnoj medicini. Pretpostavljam da kao u medicini da je vrlo važna preventiva. Evo, predlažem da pogledamo jedan stomatološki savjet. Stomatologija je definitivno grana opće medicine koja može najviše napraviti u prevenciji bolesti usne šupljine, a to je redovito održavanje oralne higijene. Naime, znamo da je zubni plak uzrok gotovo 90% bolesti usne šupljine. Ukoliko povežemo tu činjenicu i s mogućnošću da taj zubni plak možemo ukloniti, samo moramo znati dobre načine, odnosno dobru tehniku uklanjanja zubnog plaka i sredstva kojima možemo ukloniti taj zubni plak, tada mislim da rješenje je vrlo jednostavno. To je jedino nešto što u stvari čovjek treba biti, u čemu treba biti uporan i što treba dobro istrenirati. Naime, nekad mislimo da znamo dobro oprati zube, da samom činjenicom da smo dovoljno često prali zube dnevno, da smo napravili puno za svoju oralnu higijenu. Međutim, postoje područja zuba koja se nedovoljno peru, a to su ona između zuba, za koje bi trebalo koristiti međuzubne ili interdentalne četkice i zubni konac. Te posebnu pozornost ja bih preporučila da se posveti području zubnog vrata, znači kada četkamo, da usmjerimo četkicu sa njenim čekinjama na mjesto dodira zuba i zubnog mesa, da ćemo na taj način dovoljno dobro ukloniti gotovo sve naslage na zubima i spriječiti nastanak bolesti kao što su zubni karijes, a također i parodontne bolesti, znači bolesti zubnog mesa. Pa najčešće zablude su stvari kada nama pacijenti dođu sa recimo krvarenjem zubnog mesa pa kažu to područje ne četkam jer krvari. To je u potpunosti krivo, naime krvarenje je znak upale, a upala nastaje zbog naslaga. Znači ako ne uklonimo te naslage stvara se začarani krug koji treba jednostavno prekinuti kvalitetnim četkanjem. Zabluda još ona koju sam malo prije spomenula, znači da je dovoljno redovito četkati zube, znači trebamo obratiti pozornost na kvalitetu četkanja. I još jedna od zabluda koju ja primjećujem kod svojih pacijenata je da često kažu moja mama, moj tata su imali loše zube pa ja s toga imam. Znači, premda genetika ima određen utjecaj na kvalitetu strukture zuba i recimo položaj zuba koji otežava četkanje, dobra oralna higijena, smanjen unos rafiniranih ugljikohidrata, uglavnom zdrav život pridonosi zdravlju ne samo cijelog organizma nego i naših zuba. I za kraj, profesorica, ono što vas još krasi, to je velika međunarodna suradnja. Pa silno smo ponosni s obzirom da smo relativno mali fakultet, da imamo vrlo, vrlo intenzivnu međunarodnu suradnju od Ciriha, Minhena do New Yorka i LA-a, stvarno s prestižnim sveučilištima i stomatološkim fakultetima u svijetu. Puno radimo zajedno, neki projekti možda nisu formalni, ali imamo iznimno puno zajedničkih publikacija. Čak preko trećina publikacija svih djelatnika stomatološkog fakulteta je vezana uz međunarodnu suradnju sa najboljim svjetskim zapravo profesorom. I otuda je taj vaš visoki rejting kao fakultet. A pa je, evo, ponosni smo na naš status. Evo i mi na sveučilištu sa našim fakultetom. Hvala vam na današnjem razgovoru, dekanice, a vama, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav do sljedeće emisije.